Pa vrlo je jasno. Maska je pala. Kad se vrata zatvore, kad misli da ga se ne snima, onda Plenković pokazuje svoje pravo lice. A to je lice osobe koja bi svoje političke protivnike slala u ludnicu, to je lice osobe koja bi uređivala medije, to je lice osobe koja smatra da su oni mediji koje ne može kontrolirati osovina zla, to je lice osobe koja Hrvatsku dijeli, to je lice jednog pokvarenog i korumpiranog čovjeka. Andrej Plenković je na tim snimkama pravi. Sve ostalo što vidimo svakog dana kad se smješka pred kamerama ili vrti loptu na TikToku, to je fasada. Ono što je na ovim transkriptima, to je prava istina. Lopovluk, korupcija i ono što razara Hrvatsku. Je li vam nešto posebno upalo u oči ili zapalo za uho? Pa zapalo mi je kako neke vaše kolege vrijeđa, proziva, što misli o svojim političkim protivnicima, ali taj diskurs gdje ti za nekoga s kim se ne slažeš smatraš da bi ga trebalo poslati u ludnicu, to je grozno.